zastupnika je onaj HRID-i i nezavisnog zastupnika Šandora Juhasa, a govorit će uvaženi zastupnik Drago Prgomet. Izvolite. Gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, kolegice i kolege, dakle ja nisam blizak ni po čemu bivšoj partiji Savezu komunista, nadam se da ću i bez toga biti kompetentan objektivno raspravljati o ovoj temi, što ne znači da zamjeram bilo kome tko je bio. Dakle, danas svjedočimo onome što je najavljivano tjednima i mjesecima, razrješenju glavnog ravnatelja Hrvatske televizije, i mogu samo reći jedno: gospodin Radman s politikom je došao, gospodin Radman će s politikom i otići. Pri tome ne dvojim u postupak koji je pokrenuo nadzorni odbor, naš saborski odbor, ali dvojim o transparentnosti jer smatram da je na tom saborskom odboru ravnatelj trebao dobiti priliku reći o svome radu. U konačnici vjerujem da je imao za reći i onoga što je dobro napravljeno na Hrvatskoj televiziji. No, izabran je novi ravnatelj, odnosno predložen je novi ravnatelj, dobro je krenuo, vidim da je ovjerio suglasnost kod javnog bilježnika, već viđeno, ali nadam se da neće promijeniti svoju odluku i da će doista i ostati na tom što je rekao i dobit će potporu našeg kluba kao čovjek koji će preuzeti vođenje Hrvatske radiotelevizije. Ono što je ovdje već bilo rasprave i što je gospodin Čačić govorio, da je pokrenut postupak oko tog da gospodin Radman, odnosno glavni ravnatelj, nije odvojio knjigovodstvo, dakle onaj prihod javnoga i komercijalnoga. Dakle, vjerujem doista da zato postoji zakonsko uporište i da je nadzorni odbor donio dobru odluku, a u konačnici i saborski odbor je donio odluku na tom tragu. Ali dobro bi bilo da se takvih kriterija držimo uvijek. Dakle, ako je zakon prekršen, molim lijepo, ima se za to i odgovarati. Ali kako nam se dogodilo onda da nam se imenuju zamjenici ministra ili pomoćnici ministra koji su ostavili silne dugove u svojim institucijama, financijske dubioze ili dugove prema državi u ime neplaćanja poreza. Kako sam u uvodu rekao, kod nas kad se govori o medijima manje se govori o brojkama, manje se govori o poslovanju, a najmanje o novinarstvu. Uglavnom se sve svodi na ideološke obračune, pri čemu se dovodi u pitanje sloboda medija, neovisnost novinarstva, proziva se ko je koliko dobio sekundi i minuta na javnoj televiziji, prozivaju se ljudi zbog nacionalnosti, a to se prosuđuje po imenu i prezimenu, proziva se zbog smjene urednika na javnoj televiziji, niko se ne pita kako su mijenjani urednici 8 godina prije, 16 godina prije i tako dalje. Jezik koji se govori i ovdje u hrvatskom mediju, nažalost, vrlo često govori o neshvaćanju uloge medija i potencijalno je vrlo opasan. Svjedočili smo izjavama kako će se razmontirati jednostranačka televizija, kako će se lustrirati medije, kako će se sve pomesti željeznom metlom, a prošla vlast je jednim perfidnim načinom izmjenom Kaznenog zakona nažalost omogućila progon novinara samo zato što u svojim medijima citiraju autora pojedinih rečenica. Tako da smo u konačnici došli u situaciju da nam sudovi određuju, odnosno sudovi imaju ovlast da svojim odlukama utječu na program i sadržaj medija. Nažalost, sve ovo, a svjedočili smo danas i ovdje u ovim raspravama i replikama, govori da još uvijek patimo od jednog simptoma bolesti od kojih se hrvatska politika ne može ili ne želi izliječiti, a to je da se pobjednici uvijek ponašaju kao da od njih počinje hrvatska politika, hrvatska demokracija i cijeli svijet.
I tako da nam je država stalno izložena eksperimentiranju od čeg u konačnici pate svi, i javne politike, a najviše građani. Ja se doista vjerujem da ćemo vrlo skoro promijeniti, a vjerovat ću kada se pojave političari koji neće patiti od bolesti vlastite vizije, vlastite veličine i vlastite presudnosti. Naravno da promjena ravnatelja neće promijeniti program u znatnoj mjeri Hrvatske radiotelevizije. On će se promijeniti kada bude stvarne političke volje da se mijenjaju stvari u Hrvatskoj televiziji, da ona doista bude javni servis, pri čemu, ponavljam, neovisnost novinara mora biti na prvom mjestu. Mi možemo, i vjerojatno svatko od nas se na određen način suočio s tim, prigovoriti novinarima da su navijački ponekad raspoloženi, na neobjektivnost, ali kad slušate HDZ ili SDP uvijek će se kritizirati novinari koji nisu naši. A naši novinari će uvijek biti dobri, objektivni i treba im pružiti šansu. Dakle, promjena na čelu javne televizije mora imati veze s kriterijima i poslovnim programom, a ne s ideologijom i smjenama na vlasti. Ovdje je bilo govora da većina koja dobije vlast ima pravo smijeniti ravnatelja televizije. Ja se naravno ne slažem s tim, jer ovdje se ne radi o običajnom zakonu. Ako doista želimo napraviti red, donesimo zakon o prijenosu vlasti i definirajmo točno pozicije i mjesta koja će biti predmet promjena u trenutku kada nova vlast preuzima poziciju. Mislim da bi to bilo pošteno prema ljudima koji obnašaju određene dužnosti, a ne da se traže načini i razlozi kako će se pojedini od tih dužnosnika smijeniti. Naravno, takav zakon uvodi pravila igre, a kad imate pravila igre ne možete varati. Tako nam se dogodilo da ovih 25 godina nikad nitko nije htio, barem od vladajućih, prihvatiti taj zakon o promjeni vlasti. Ja se nadam da će ovaj Sabor, mi radimo na tome, biti voljan prihvatiti taj zakon i time donijeti koliko toliko reda u situacijama kada jedna vladajuća stranka zamjenjuje drugu. Kontrolirana javna televizija i uopće kontrolirani mediji sigurno nisu ono za što bi se demokracija morala boriti, pa i osobno nije ono, kao što ne volim niti jednu vrst takve kontrole prihvatiti kao nešto za što smo se kao branitelji i kao novinari koji su bili na fronti borili. U konačnici, kada bi bila istina, političari moraju voditi računa o tome da onaj koji kontrolira javnu televiziju pobjeđuje na izborima, onda bi uvijek jedna stranka bila pobjednik. A nama se ipak u zadnje vrijeme događa da to nije tako, dapače, s novim ravnateljem gube se izbori. Govorio sam o novinarima i o njihovom pravu na slobodu, ali pozivam i na odgovornost, jer novinari moraju voditi računa da se moraju držati etike, pošteno iznositi činjenice, vodeći računa i o sebi, ali prije svega onima kojima je ta informacija namijenjena, kao i o svojim izvorima, jer novinari i mediji moraju znati da itekako mogu odrediti sudbinu političkih stranaka, ali prije svega pojedinca koji mora biti zaštićen. Dakle, javni je interes da se Hrvatska radiotelevizija sačuva kao javni servis, a ne kao državna televizija. Kažem, vjerujem da će ova Vlada na tome inzistirati, ova vlast, da se neće ponavljati već viđeno, da se od javne televizije očekuje da bude samo, da od javne televizije bude navijački tim koji će stajati uz jednu političku opciju, odnosno jednu političku stranku. Hvala vam lijepo. Hvala lijepa. Prije možda nego što pređemo na replike, samo jedan moj komentar, a vezan je uz
Poslovnik i nešto što je uvaženi zastupnik Prgomet rekao. Naravno, odbor je mogao ili nije morao pozvati gospodina Radmana. Naime, slijedom članka 56. čak odbor može odlučivati i bez predlagača, recimo bez predstavnika Vlade i tako dalje u određenim slučajevima. Prema tome, to nije nužno da bude prisutno, no gospodin Radman je to jako dobro iskoristio svoju poziciju. On je jučer popodne dok smo mi ovdje raspravljali 45 minuta na HRT-u kojeg on vodi zapravo govorio o sebi. Prema tome on je dobro iskoristio to što je ravnatelj televizije koju svi građani plaćaju da objasni svoja stajališta. U svakom slučaju, dakle, za repliku su se javili uvaženi zastupnik Željko Glasnović. Izvolite. Poštovani predsjedniče, padom Berlinskog zida Njemačka je smijenila 2800 novinara, u stvari stavila je, isključila iz javnog života. Šta bi bilo, zamislite vi, da je šef Stazija Markus Wolf preuzeo obavještajne službe sadašnje Njemačke države, ali on dolazi ovdje, njega predstavlja kao nekakav istočno njemački James Bond, tu drži predavanja u Hrvatskoj po pitanju ideologije. A zašto onda dupli standard? Više nema radničkih savjeta, više nema RTV-a Zagreb, više nema Skoja i po tom samo postavljenje gospodina Radmana je za mene krajno upitno na tom položaju. Nama treba javna televizija, a ne jedna koja je utemeljena u političkom jugoslavenstvu. Ali ove drugi krimeni gospodina Radmana, na primjer ispunjivanje kartice, porezne kartice, je platio, ja mislim, 15.000 kuna. Možda on ne zna koliko nekretnina ima, od Dubrovnika do Slovenije. Drugo, smjenjivanje 50 urednika preko noći, je to demokratska procedura i tako dalje. Zadnje pitanje, šta će pokazati jedna inspekcija ova službena, financijska? Je to u stvarnosti Eldorado za kleptomane? Jel tu, sjećamo se ZAMP-a, autorskih prava i tako dalje? Hvala. Hvala, odgovorit će uvaženi zastupnik Drago Prgomet. Neću odgovoriti. Ovo je bila rasprava, dakle nije bila replika. Kad gospodin Glasnović bude raspravljao, možda ću ja ići s replikom. Sljedeća replika vjerojatno će biti uvaženog zastupnika Jasena Mesića. Hvala lijepa. Uvaženi kolega Prgomec, htio sam reći da se s velikim dijelom onog što ste izrekli slažem. Međutim, činjenica je da ne upozoravamo zadnjih mjeseci da nismo zadovoljni sa radom HRT-a. Upozoravamo već 3 godine da nismo zadovoljni radom HRT-a. Već 3 godine, dobre 3 godine, barem 10-ak puta i u ovom Saboru u vrijeme kad ste obnašali časnu dužnost zamjenika predsjednika HDZ-a. Stav kluba HDZ-a i tada i sada da nije zadovoljan općenito radom. Što se tiče procedure, držali smo se zakona, odnosno izmjena i dopuna Zakona o HRT-u iz 2012. godine u svakom segmentu. A pored toga smo se držali i ustaljene prakse rasprava na Odboru za medije koja je bila prije na onim slučajevima koji su bili isti ili slični. Jedan jedini slučaj koji je takav bio u povijesti je kad je bio izabran v.d. ravnatelj HRT-a gospodin Novokmet, gdje je bila ista situacija vezano za pozivanje prijašnje uprave i imenovanja novog v.d.-a. Dakle, nikakve druge analogije niti u zakonu, niti u Poslovniku, niti u praksi nismo našli. I radili smo po toj praksi. Ja neću reći, uvaženi kolega, da je ona idealna, jer smo se protivili tome i onda u raspravama vezano za zakon, a i ne mislimo da su neke stvari u zakonu dobro definirane. Međutim, to je bio jedini logički put i pokušavam govoriti vrlo argumentirano
bez ikakve ostrašćenosti, vrlo realno, vrlo precizno, o svemu tome postoje zapisnici. Dakle, u tom smislu niti je onda bila nekadašnja uprava poznata, niti su bila raspravljena njihova izvješća prije toga u parlamentarnoj raspravi, a niti je bio prisutan i novi kandidat za VD-a, nego je bio predložen na toj sjednici kada je bio odveden gospon. U svemu tome postoje zapisnici. Odgovorit će uvaženi zastupnik Drago Prgomet. Mogu samo ponoviti ono što sam već nekoliko puta rekao. To stalno pozivanje, a vi ste to tako napravili ili to je tako bilo, mislim da bi bilo dobro jednom prekinuti. Tako se, nažalost, u vokabularu hrvatskih politika ustalilo da svaku ozbiljnu raspravu krenemo sa dalekom prošlošću. Pa još uvijek vodimo ratove vlastitih očeva, a ja bih volio barem da naše ratove završimo, da ne ostavljamo vlastitoj djeci. Ideologija, da. Bila je uključena ideologija i ideološka rasprava kada se govorilo o sadašnjem ravnatelju kao i o bivšem ravnatelju. Ja bih volio da se to prekine. I to je jedan od elemenata našeg razilaženja u političkim pogledima pa i u sudjelovanju u radu HDZ-a. Jer smatram da ideološka ostrašćenost, pogotovo u trenucima kada Hrvatska živi teško, kada se stvari rješavaju dijalogom i ozbiljnom raspravom, ne vodi nikome ničemu dobro. Pa i kada se govori o Hrvatskoj radioteleviziji. Dapače, pogotovo kada se radi o Hrvatskoj radioteleviziji, kada se radi o novinarima koji bi morali biti i jesu psi čuvari demokracije. Pogotovo jedne takve demokracije kakva je u Hrvatskoj. Sa svim svojim dobrim stvarima, ali i sa puno mane nedostataka. Ideološke rasprave, ostrašćenost razvoju hrvatske demokracije neće pomoći niti u najmanjoj mjeri. Hvala lijepa. Sljedeća replika je uvaženog zastupnika Ivice Mišića. Poštovani predsjedniče, poštovani kolega Prgomet. Ne znam da li je u redu da naša Hrvatska televizija do sada, a vjerojatno će biti i u buduće, ne prenosi nijednu nogometnu utakmicu iz našeg prvenstva. Da li je to normalno da naši ljudi plaćaju 80 kuna za javnu televiziju, a ništa ne mogu od sporta pogledati praktično, jel? Nije mi jasno da čovjek na takvoj visokoj poziciji Hrvatskoj televiziji ne zna svoju imovinu koju ima vani, da ne treba je prijaviti. Ja sam po prvi put u Saboru pa sam to znao, pa sam to napravio. Da ne govorimo o skandalu o zapošljavanju ili davanju otkaza nekakvim urednicima koje je sud naš hrvatski sve vratio. Da ne kažemo da je program za Hrvate izvan Hrvatske koji je trebao utrošiti negdje oko 13,2 milijuna, utrošio samo 3 milijuna. Toliko da se ne zna ko su Hrvati i gdje žive i šta trebaju dobiti. A da ne kažem dalje da nije poštivao ni nadzorni odbor, ja osobno smatram da taj čovjek nije zaslužio biti direktor Hrvatske televizije. Hvala. Neće biti odgovora, ali će zato sad replicirati uvaženi zastupnik Josip Leko. Izvolite. Hvala lijepa. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, čini mi se da postoji jedna diskrepancija, kolega Prgomet, u vašoj tvrdnji da se slažete da svaka garnitura kad dođe na vlast može smijeniti hrvatskog ravnatelja Hrvatske radiotelevizije, a istodobno se zalažete za javnu televiziju. Tu ne štima nešto. Ne može biti javna televizija politička lovina bilo koje garniture. I kad razgovaram onda ne mislim ni na jedno ime, ni na Kovačića, ni na Radmana. Nebitno. Ako ćemo graditi javnu televiziju, a ona jeste bogatstvo hrvatskih građana, hrvatskog društva, a ne države,
u toj varijanti ne slažem se da garnitura koja dolazi na vlast može za sebe osigurati privilegiju na HRT-u, tim više što HRT nije ravnatelj. Ne može biti ravnatelj. I moramo razumjeti da je to zaista vrijednost samo u arhivi HRT-a, možda najvrijednije što imaju Hrvati vezano za medije uopće. Ako prihvatimo tezu da garnitura može smijeniti, onda ova smjena nema obilježje demokratičnosti. Ali to ne znači da imenovanje ne može dobiti formu demokratičnosti, a to ćemo tek vidjeti hoće li biti. Ja bih se založio da izbor i imenovanje ima sve elemente demokratičnosti. Hvala. Odgovorit će uvaženi zastupnik Drago Prgomet. To što znači da ima pravo, to znači da ima većinu. Ali to da HRT mora biti javna televizija, mislim da sam nekoliko puta vrlo jasno naglasio dok sam govorio u ime našega kluba. Ali, isto sam rekao, ako Sabor donese odluku da sa promjenom vlasti između ostalog i ravnatelj HRT-a treba ići, onda to treba pretočiti u zakon, a ne tražiti razloge kako ćemo ga skinuti jer je došla nova vlast, jer želimo imati javnu televiziju koja će biti državna televizija. Dakle, ponavljam, apsolutno javna televizija, izbor ravnatelja, pogotovo urednika, izvan odluka politika, jer time dajete maksimalnu neovisnost instituciji koja treba i mora biti javna. Hvala.